U sklopu projekta Besplatna pravna pomoć romskoj populaciji pri rješavanju statusnih prava u Republici Hrvatskoj u prostorijama mjesnog odbora Josip Rimac održana je javna tribina pod nazivom Socijalna zaštita i statusna prava. Osnovni cilj projekta je pomoći romskoj populaciji u održivoj integraciji njihove lokalne zajednice kroz promociju i zaštitu ljudskih prava, omogućujući im besplatan pristup pravu u predmetima koji se odnose na statusna pitanja, što će konačno rezultirati smanjenjem broja osoba bez državljanstva. Gošća na tribini bila je ravnateljica Slavonsko-brodskog centra za socijalnu skrb koja je istaknula kako romska manjina koristi znatan dio raspoloživih sredstava. Iako su se uvjeti znatno promijenili od početka ove godine, pa sada najveća novčana pomoć iznosi 3017 kuna po obitelji, ti su uvjeti i dalje isti za sve, ali činjenica je da najviše romskih obitelji ovisi o socijalnoj pomoći. Ovisno o broju članova, a znamo da su romske obitelji mnogobrojne, u prvom redu velik broj djece, ali i tada i sada ne uračunjava se u prihod dječji doplatak. Prema tome, osobne invalidnine, doplatak za pomoć i njegu koje koriste članovi obitelji, bilo romske ili neromske, dječji doplatci, pravo na školovanje, besplatni udžbenici, jednokratne novčane pomoći, iste su za sve.